Zahvaljujem se. U ime kluba Možemo tražim stanku od 10 minuta kako bismo još jednom zapravo svim našim kolegama naglasili kako je ovo jedan od zakona koji je ključan u borbi protiv siromaštva. S obzirom da je ovaj tjedan bio i Međunarodni dan borbe protiv siromaštva, bilo bi dobro da zajedno svi razmislimo šta možemo učiniti za sve one naše ljude, a njih je nažalost gotovo trećina u Hrvatskoj koji žive na rubu, blizu ruba ili ispod ruba siromaštva. Ovim prijedlogom zakona omogućujemo zapravo vraćanje balansa između odnosa vjerovnika i dužnika na način da dugove činimo otplativima. Jer naime sadašnja regulativa dugove čini nemogućima za otplatu. Ljudi su u dužničkom ropstvu vrlo često cijeli život i to za male dugove od nekoliko desetaka tisuća kuna jer cijelo vrijeme plaćaju samo kamatu. Time smo zapravo dug učinili dijelom rentijerske ekonomije jer umjesto vraćanja duga, dug ovakvom regulativom pretvarate u doživotnu rentu, u nečiju doživotnu rentu. Kada bismo omogućili građanima da svaki dio njihove uplate, svaka uplata 50% ide na glavnicu, nitko ne bi gubio. Ne bi gubio ni vjerovnik, ne bi gubile banke, a građani bi se mogli održivo izvući iz dugovanja i ne završiti u siromaštvu do kraja života. Ako ste već zabrinuti za financijsku industriju, kao što ste jučer to pokazali u svojim komentarima, kao i odgovorima Vlade na ovaj prijedlog zakona, pa dajte molim vas recite koji je vaš ratio? Jedino što je u Hrvatskoj raslo od industrije u prošlom kvartalu bila je financijska industrija i to po stopi od 25%. A znate što je palo? Svi građani su pali. Svi građani su pali. Pa dajte jednom ruku za dobar prijedlog iz opozicije koji ste dobili.